tko će graditi novi lapadski stadion. Andro Vlahušić tvrdi kako se koncesionar već zna, a Pera Vičana proziva kao najneuspješnijeg čovjeka koji vodi sport u gradu. Nakon godina obilježenih pandemijom u kojoj školarci nisu putovali, sada konačno mogu na izlete i ekskurzije, no ponuda je manja, a cijena veća. U Žitnici crvena jaja i zelena trava, predstavljen bogat fundus pisanica, dopisnica iz svih krajeva Hrvatske i šire. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima Libertas televizije. Arena Lapade trebala bi se naći na dnevnom redu sljedeće sjednice gradskog vijeća. Raspravljat će se o natječaju za ponuditelja. Grad projekt planira ostvariti kroz javno-privatno partnerstvo. Znači li to odabir koncesionara prije samih prometnih i arhitektonskih rješenja, donosi Bruna Papić. O uvijek aktualnoj temi novog lapadskog stadiona Arene Lapad raspravljat će se na idućoj sjednici gradskog vijeća. Mnogi su ga obećavali, jedan od njih je i bivši gradonačelnik Andro Vlahušić, koji tvrdi da se već zna tko će se jedini javiti na natječaj kao ponuditelj, odnosno koncesionar. Pa mi smo do sada imali jednog, znači dok sam ja bio gradonačelnik, prema pričama koje su u gradu, a grad je mal, mi smo jedno malo, dio isti se koncesionar želi javiti za taj prostor, ima već pripremljene gotove materijale, zna s čim je bišo, znači nema tu nikakoga nepoznanica, znači sve što smo mi dobili na gradsko vijeće došlo iz jedne strane kompanije koja želi ući na dubrovačko tržište, ali govorim bez ovih pet preduvjeta. Koje strane? Vidjet ćete kada ako bude raspisan natječaj, samo je jedna. Grad za ovaj projekt planira dati zemljište, a ponuditelj bi se pobrinuo za stadion i prateće sadržaje kroz javno-privatno partnerstvo. Znači, ne znamo koliko vrijedi ta koncesija na 50 godina. Da li mi nekome poklanjamo 100 milijuna eura, 50 milijuna eura, koliko vrijedi prostor na 50 godina sa ne znamo čime. Koliko će biti tu poslovnih prostora, koliko parkinga, gdje je ta financijska analiza da možemo vidjeti što to dodjeljivamo. A kako bivši gradonačelnik tvrdi, isti koncesionar bio je u igri za vrijeme njegovog mandata, pa smo ga pitali zašto se tad ovaj projekt nije izrealizirao. Zato što je upravo bio na neki način grandiozan, koji nije tada odgovarao urbanističkome, prostornome dijelu tome i zato što morate imati novce. A i pitanje je kakav želite stadion. Znači, u Hrvatskoj, da li želimo mega kompleks gdje će na krovu trgovačkog centra biti stadion na kome će igrati treće ligaš, ili želimo stadion kao Dugopolju koji košta 50-70 milijuna kuna. Najčešći korisnik budućeg stadiona bio bi nogometni klub Gošk Dubrovnik 1919, a njegov čelni čovjek ponovno je jedna od glavnih tema kad se u javnosti spominje Arena Lapad. Za koga radimo investiciju vrijednu 50, 60, 70 milijuna eura, 300, 400, 500 milijuna kuna, ne znam, kad nemamo te financijske. Da bi imali trećeligaša, da bi imali najneuspješnijeg čovjeka koji vodi sport u gradu, govorimo o Peru Vičanu, previše otvorenih pitanja da bi Peru Vičan sam došao i rekao, evo ja imam gotovi stadion, bit će napravljen u roku 3 godine dana, neće grad košta ništa, dobit ćemo 100 garažnih mjesta. Mislim, a što ćemo se lagati i pričati priče u rukavicama kad znamo sve o čemu govorimo? Na te kuloarske i priče u rukavicama čekamo za komentar gradonačelnika Mata Frankovića. Nakon što su prošli tjedan nacionalni mediji objavili kako je Banjalučki institut za građevinarstvo napravio studiju o utjecaju gradnje aerodroma u Trebinju na onečišćenje izvorišta Omble, iz instituta nam je pristiglo obrazloženje njihove studije. Mija Josipović. O aerodromu u Trebinju se već neko vrijeme vode polemike oko toga hoće li ili neće utjecati na izvorište Omble. Raspravljalo se o nizu alternativa i zaštiti tog potencijalno ugroženog područja. U odgovoru koje nam je poslao Banjalučki institut za građevinarstvo stoji kako izgradnja aerodroma neće negativno utjecati na izvorište iz sljedećih razloga. Na aerodromu Trebinje planirana je izgradnja separatnog sistema kanalizacije sa odvojenim prikupljanjem svih otpadnih voda te njihovim pročišćavanjem na odgovarajućim uređajima prije konačnog ispuštanja. Također je planirano da se skladištenje goriva i ostalih opasnih materija vrši u rezervoarima sa dvostrukom stjenkom, uređajem za automatsko detektiranje i dojavu propuštanja te zaštitnom građevinom. Karstolog Ivo Lučić još je prošli tjedan dao svoj komentar na rješenje studije o sprječavanju onečišćenja izvorišta Omble.
Oni tamo navode da će imati u dvostrukom spremniku razna otapala koja su nepovoljna po okoliš. Međutim, oni o tome govore kao da se radi u sobnim uvjetima, a ne u uvjetima u kojima može doći do potresa jako razorne moći koje može sve to zapravo skupa ispremetati. Jel? Izvorište Omble nalazi se u trećoj zoni, te prema zakonu postoji niz zabrana koje se moraju poštivati tijekom gradnje aerodroma, a iz instituta napominju kako se nijedna zabrana neće prekršiti, te da ni u jednom slučaju izgradnja aerodroma neće negativno utjecati na okoliš. Bespilotna letjelica koja je 10. ožujka pala na Zagreb bila je naoružana aviobombom. Bomba je eksplodirala pri udaru o tlo, no u njoj nije bilo vojnog eksploziva poput TNT-a. O ovim i ostalim detaljima o padu drona u Zagrebu koje je objavilo Državno odvjetništvo u emisiji Na dnevnoj bazi odmah nakon vijesti, govori stručnjak za vojno zrakoplovstvo Ivan Selak. Pa nismo se uopće trebali sa tim stvarima baviti. Trebali smo se baviti sa pametnim stvarima. Ovo, mi smo se bavili zamagljivanjem glavne teme. Da li je bilo ono što tvrdimo od prvog dana uopće i potpuno je nevažno da li je unutra bila bomba ili nije bila bomba. Što će to na stvari promijeniti? Evo, kao ko biva, sada je bila bomba. Šta će se promijeniti? Hoćemo napast Ukrajinu, osvojiti Rusiju, osloboditi Krim, šta će se dogoditi, šta će se promijeniti? Neće se ništa. Prošli tjedan Hrvatska udruga za zaštitu potrošača pozvala je Državni inspektorat da krene u nadzor cijena u trgovinama. S obzirom na činjenicu kako od 1. travnja djeluju vladine mjere snižavanja PDV-a namirnica, građani nisu primijetili učinkovitost tih mjera zbog čega se i kreće u nadzor cijena. Mijo Josipović. Razlog zbog kojeg je Hrvatska udruga za zaštitu potrošača kontaktirala Državni inspektorat je u tome što i nakon 13 dana otkad traju vladine mjere u trgovinama nije došlo do smanjenja cijena namirnica. A nije su manje nego još za trećinu ili više. Ja nisam osjetio da su manje, čak su i neke poskuplje, nešto pojeftini i tako. Trebalo da su se smanjile, ali ja to nisam primijetio. Nažalost, koliko i čujem u medijima i to, niko to nije primijetio. U čemu je problem, ne znam, je li to trgovaca ili... Ne znam, eto, ali uglavnom ništa nije bolje. Ali dobro, dolazi Uskrs, bit će bolje. Upravo zato što mnogi građani nisu primijetili učinkovitost vladinih mjera, pitali smo Državni inspektorat nadziru li kretanje cijena u pojedinim trgovinama. Tržišna inspekcija Državnog inspektorata kontinuirano provodi inspekcijske nadzore zaštite osnovnih prava potrošača pri kupnji proizvoda i usluga, kao i pri drugim oblicima stjecanja proizvoda i usluga na tržištu sukladno odredbama Zakona o zaštiti potrošača. Napominjemo kako se formiranje cijena u sektoru trgovine i usluga određuje slobodno, a u skladu sa pravilima kojima se uređuju tržišni odnosi. Prema odgovoru inspektorata, cijene namirnica razlikuju se od trgovine do trgovine, kao što je to oduvijek bio slučaj, a poslodavci proizvoljno određuju cijene. Neki se građani više niti ne obaziru na rast cijena. Pa kako što budu, akcija nešto je manje, nešto i nije, a ja kupim što mi odgovara i tako. A inače, da se je nešto promijenilo, ja to i ne gledam i ti osjetim. Od 1. travnja vlada je smanjila PDV na cijeli niz proizvoda, no većina građana i dalje ne osjeća pojeftinjenja uslijed smanjenja PDV-a, zbog čega je i udruga potrošača i poslala poziv inspektoratu da izađu na teren. Hrvatski zavod za javno zdravstvo objavio je nove odluke. Prva je vezana za ukidanje karantene, druga oko četvrte doze. Više nema karantene nakon kontakta s pozitivnom osobom. Osobe koje su trenutno podvrgnute karanteni mogu u dogovoru s liječnikom prekinuti karantenu. Neovisno o cijepnom statusu i preboljenju, osobe ne ostaju u karanteni već moraju nositi masku 10 dana od zadnjeg kontakta i samotestiraju se 5. dan, te izbjegavaju veća okupljanja i kontakt s osobama s povećanim rizikom za razvoj težih oblika bolesti COVID-19.
Zdravstveni djelatnici i djelatnici u domovima za starije i nemoćne nose masku 10 dana od zadnjeg kontakta i samotestiraju se svaka 3 dana. Drugo docjepljivanje, takozvana četvrta doza, je za osobe starije od 80 godina i osobe starije od 65 godina koji su korisnici doma za starije i nemoćne osobe. Četvrtu dozu potrebno je primiti najmanje 4 mjeseca nakon primitka prve docjepne doze. U posljednje 24 sata zabilježeno je 1142 nova slučaja zaraze koronavirusom. Broj aktivnih slučajeva danas je 5999. Među njima je 541 pacijent na bolničkom liječenju. Od toga je na respiratoru 27 pacijenata, preminulo je 5 osoba. U našoj županiji zabilježeno je 49 novih slučajeva zaraze koronom. Oporavilo se 65 osoba. U posljednje 24 sata obrađena su 224 uzorka. U bolnici je hospitalizirano 13 osoba pozitivnih na koronavirus. 3 pacijenta su na intenzivnoj skrbi, a jedan je na respiratoru. U samoizolaciji se nalazi 298 osoba. Korona je školarcima oduzela školske izlete i ekskurzije. No smirivanje situacije i popuštanje mjera konačno im je dalo mogućnost da otputuju. No problem u pojedinim školama su cijene, a izbora baš i nema. Ivana Smilović. Školarci su konačno dočekali trenutak da ponovno mogu ići na ekskurzije, ali neke roditelje kad su vidjeli cijene zalio hladan tuš. Tako su se na društvenim mrežama požalili na cijene pojedinih aranžmana. Ja za te pare išla 4 dana u Istanbul, povratna karta i hotel. Meni je to užasno skupo. Preskupo je. Previše. Previše zbilja. Mislim, svak treba zaraditi, svak ima svoju cijenu, ali baš ih zaraditi na djeci i na tome što su koliko vremena već čekali da negdje idu, nekako iskuze, nekakav ispred, to je stvarno već. No u pojedinim školama su ipak zadovoljni. Pa ja nisam imala iskreno komentare da su se cijene povećale. Naravno, danas je sve skupo, ali s obzirom na udaljenosti i ponude koje smo mi tražile, dakle Istru, Gorski Kotar i Liku i Srednju i Sjevernu Dalmaciju, u odnosu na predpandemijsko vrijeme možda je neka razlika nekih 80 kuna. Moram priznati da je između ostalog u nekim internim razgovorima s roditeljima su čak misli da će možda cijene biti veće od ovih koje smo dobili u ponudi. Iz agencije koja se bavi organizacijom izleta objašnjavaju da su cijene čista matematika. Oni za svako putovanje rade kalkulaciju troška. Dobavljači usluga im šalju svoje ponude koje uvrštavaju troškovnik, te u skladu s brojem djece izračunaju cijenu po osobi. Hoteli imaju svoje cijene koje se mogu mijenjati po sezonama. Prijevoznici su ove godine poskupili sukladno cijeni goriva. Ugostitelji su poskupili također. Dakle, naš posao je uvrstiti sve te cijene dobavljača u jedan aranžman i ponuditi ga na javni natječaj. Roditelji ga mogu i ne moraju prihvatiti. No izbora baš i nema, što je problem koji su primijetili u mnogim školama, pa i u onima kojima su se lako dogovorili za putovanje. Stvar je u tome što smo prije više imali više agencija, su slali sve ponude, očito je ovo vrijeme pandemije učinilo svoje, mnoge agencije su zatvorile svoja vrata i nemaju kapaciteta organizirati tako veliki broj očito izleta i ekskurzija koje su nastale nakon popuštanja mjera. No više cijene ne muče samo dubrovačke roditelje, jer je poskupljenje pogodilo baš sve. Nismo ni mi imuni na visoke cijene koje nam za učeničke grupe traže pojedini lokaliteti, ali ih moramo uvrstiti u program ako je zatraženo javnim pozivom. Prekjučer su nam učenici iz osnovne škole Šime Budinića iz Zadra bili na dubrovačkim zidinama i cijena po učeniku je 100 kuna. Možda se čini previše jer lani je bilo 50 kuna, ali tako je kako je, ne možemo utjecati. Svi su pogođeni korona krizom, ali postavlja se pitanje jesu li baš školska putovanja način za povratak u financijsku stabilnost, a hoće li im spas donijeti novci školaraca, odnosno njihovih roditelja. Trebalo bi promisliti i novo vodstvo dubrovačkih zidina. U susret Uskrsu grad je prepun turista. Za vikend je najavljeno nešto manje od 80 letova. Je li im grad po volji, zna Mija Josipović. Na Stradunu opet zvone brojni svjetski jezici. Staying for six days in total. Ostajemo u Dubrovniku 6 dana.
Došla smo na odmor. Dojmovi o Dubrovniku su ti da je on potpuno drugačiji od grada iz kojeg mi dolazimo. Jedinstven je, priroda je predivna. Planine su posebno predivne, jer vi u Danskoj apsolutno nemamo ni jednu planinu. Rekla bi da su ovdje planine najljepše. Ovdje sam kako bih istraživao grad sa svojom obitelji i otkrio za nas novi dio svijeta. Dubrovnik će biti najsjajnija točka našeg putovanja. Već smo ovdje 2-3 dana, ali nakon par sati već smo bili oduševljeni. Odlično je posjetiti grad izvan sezone kada je malo tiše. Predivno je mjesto i za djecu i za odrasle. Nezaboravno iskustvo. Zračna luka Dubrovnik pojačala je letove, pa se tako može letjeti i prema 30 međunarodnih destinacija, poput Londona, Pariza, Madrida, Rima, Barcelone, Brisela, Amsterdama i drugih. Posjetili smo zidine, bilo je jako lijepo jer nas je vrijeme poslužilo. Uživali smo i u muzeju, odnosno u posjetu Kneževu dvoru. Isto tako smo bili u Male Braće, vrt je predivan. To su po meni par najljepših mjesta ovdje u starom gradu. Danas odlazimo, došli smo prije 2 dana. Krenuli smo iz Zadra, potom Split pa Dubrovnik. Sve je jako blizu duž obale. Jako je sve čisto, začuđuje koliko se grad održava čistim, zgrade su čiste, sve je savršeno. Najčišći grad u kojem smo ikad bili. Došli smo jučer iz Splita. Prije nekoliko godina sam već bila ovdje i svega se sjećam. Vrlo je lijep grad. Ono što najviše oduševljava su ulice, zgrade, stare zgrade, zidine i naravno more. Dok su jedni turisti došli na višednevni odmor, drugi u gradu borave tek 1 dan kako bi se odmorili između ostalih destinacija. Ovdje smo samo 1 dan, već smo posjetili Split i Zadar, bili smo i u Bosni i Hercegovini. Predivan je Dubrovnik, posebno je lijepo biti uz more, ali nam problem predstavlja parking. Iako je teško naći parking, sva su vrlo zauzeta, ali grad je generalno vrlo tih. To mi se sviđa. Predsezona je, čini se, započela obećavajuće, kao što su priželjkivali svi turistički djelatnici. Prema službenim podacima turističke zajednice, u Dubrovniku trenutno boravi više od 6000 turista, što je 4 puta više nego je to bio slučaj prošle godine u ovo vrijeme. Ravnateljica Državnog arhiva u Dubrovniku Nikolina Poznjak i ravnateljica Zavoda za obnovu Dubrovnika Mihajla Skurić potpisale su sporazum o suradnji na 4,7 milijuna kuna vrijednoj obnovi palače Sponza. Što se sve u palači obnavlja, zna Zrinka Majčica. Kreće obnova palače Sponza, a za nju je prikupljeno 4,7 milijuna kuna. Nakon rata ovo je prva sanacija palače od njenog krovišta do poda. Mi smo pokrenuli inicijativu prema konzervatorskom odjelu, došle su stručne osobe, pregledale su probleme koje su se dogodile na našoj palači, dobili smo rješenje na postupanje, šta moramo napraviti, angažirali smo stručnjake, oni su izradili glavni izvedbeni projekat za sanaciju i dobili smo rješenje, odnosno potvrdu samog glavnog projekta. Nakon toga smo krenuli naravno u razgovor prema našem ministarstvu. Sporazumom između Državnog arhiva i Zavoda za obnovu ugovorena je suradnja u kojoj će Zavod za obnovu, između ostalog, provesti postupke javne nabave za izvođenje radova i usluge stručnog nadzora pri izvođenju radova te sklopiti ugovore. Jedan dio obnove odnosi se na drvenu krovnu konstrukciju i obnovu krovišta. Obnovit će se i podni slojevi u južnom dijelu potkrovlja, napraviti hidroizolacija cijele zgrade, sanirati kamene plastike na pročelju te trifole koje se vide sa Straduna. Kasnije ćemo nakon postupka obnove samog kamena i kamene plastike ići i na uređenje drvenarije. Sada ćemo imati nekakvih 7 dana e-savjetovanje oko samog postupka. Iza toga kad prođe ide raspisivanje javne nabave, čekat ćemo ponude, javno otvaranje i evo, odabir i nemamo što nego započeti.
U cilju početka realizacije ovog projekta, Državni arhiv u Dubrovniku sklopio je dodatak ugovora s Ministarstvom kulture i medija o korištenju sredstava u 2022. godini, kojim se arhivu osiguravaju sredstva za radove obnove sponze u iznosu od 2 milijuna kuna, dok je od strane ministarstva potvrđeno i osiguranje preostalog iznosa za realizaciju. U sklopu obilježavanja 150 godina osnutka Dubrovački muzej u Žitnici Rupe otvorili su izložbu Crvena jaja i zelena trava, likovnost i simbolika Uskrsa u tradicijskoj kulturi autora Više Kustosa Ivice Kipre. Održana je i radionica za djecu Moja mala zvrčoka, koju je vodio preparator za drvo Željko Čatić. Miran Zajedić. U Rupama je predstavljen bogat fundus pisanica iz svih krajeva Hrvatske, ali i šire. Isto tako tu su naše i palmice, tradicija pletenja palmica je vrlo raširena na našem južnom Jadranu. I isto tako imamo čitav niz dopisnica, nešto iz privatnog fundusa, nešto iz muzejskog fundusa, kojima zapravo smo htjeli približiti tu kulturu čestitanja koja je već pomalo odavno zaboravljena. Izložene su pisanice s Kosova, iz Varoša, Slovenije, ali i naravno pisanice iz naših krajeva. Zajednička stvar je ta što se najčešće bojaju batik tehnikom, to je tehnikom uz pomoć voska, jeli uz posebnu jednu napravicu koja se različito izrađuje u različitim krajevima, a ono što je isto, naravno, to je što je isto zapravo, što je različito su motivi. Recimo, motivi u Slavoniji su više hrast, žir, klas, a kod nas su to najčešće sunce, paunovo pero, srce i tako dalje. A recimo, najčešće su u našem krajevima rasprostranjeni vegetabilni motivi, dok recimo na području Slovenije imamo dosta ornamentike geometrijske, ili recimo na području Kosova gdje imamo također pisanice s tog područja iz 20. i 30. godina 20. stoljeća, koje nose zapravo zoomorfne motive zmija, puževa, mali gušterica, što je vrlo zanimljivo vidjeti na pisanicama. Osim pisanica, na izložbi su izložene i razne dopisnice, čiji su se motivi s vremenom mijenjali, a predstavljaju razne krajeve Hrvatske. Najstarije datiraju između 1905. i 1910. godine. Uglavnom su to, naravno, ja sam i nekako nastojao razvrstati, pa su onda prvo to tradicijske čestitke, dakle čestitke koje tematiziraju hrvatsku tradicijsku baštinu, pa su to ljudi narodnim nošnjama, pa je tu hrvatska zastava, hrvatski grb i tako dalje. Onda imamo pomalo, dolaze nam razne čestitke sa pisanicama, procesom bojanja pisanicama ili pak pisanicama s pilićima, sa zečićima. Onda imamo razne prikaze žena onodobnih, jeli, u modi onoga vremena, koje nose te košare ili te cicamace ili to cvijeće proljetno. Kažem, jedan zaista zanimljiv repertoar motiva koji nekako izaziva jednostavno toplinu oko srca. Nakon izložbe najmlađi su s preparatorom drva Željkom Čatićem izrađivali male zvrčoke. Izložba Crvena jaja i zelena trava ostaje otvorena do 4. svibnja. U kinu Vizija jučer je prikazan film Tvornica radnicima autora Srđana Kovačevića. 10 godina nakon što su preuzeli tvornicu Itasu Ivancu, njezini radnici bore se za opstanak u kapitalističkoj ekonomiji. Ovaj film portret je zajednice koja udružuje snage kako bi zaštitila svoj rad, ali i žrtvi koju je prisiljena podnijeti na putu prema tom cilju. Redatelj Srđan Kovačević prati razvoj njihova pothvata tijekom 5 godina. Ostaje pitanje, može li tvornica u rukama radnika preživjeti na marginama kapitalizma ili nam je potreban veći san? Slijede servisne informacije. Libertas Info. Zbog radova na niskonaponskoj mreži, sutra će bez struje biti Zaton Mali, dio Mohovo od kućnog broja 1 do 9, te od 25 do 44 i Bulet od kućnog broja 13 do 19, od 8.30 do 14 sati, Loput, obala Ivana Kuljevana, ulica Očunja, Otpolja i Skalini, u trajanju od 9.30 do 15 sati, i Cavtat, Štrosmajerova ulica, od 9 do 13 sati. Dubrovnik je i ove godine domaćin dramskim amaterima Dubrovačko-neretvanske županije,
prijavljenim za Festival hrvatskih kazališnih amatera, koji prikazuje najkvalitetnija dramska ostvarenja amaterskih kazališnih skupina, raznih kazališnih poetika. Smotra će okupiti kazališnu družinu Kolarin i Metkovsko amatersko kazalište, a u 19.30 igra predstava Drug lovac. Više informacija možete pronaći na stranici kazališta Marina Držića. Dežurna ljekarna je Gruž. Prva euroobveznica u 2022. cilja do 2 milijarde eura, izgledan prinos oko 2,5%. Više u poslovnim minutama. Prvo zaduženje na inozemnom tržištu u 2022. planirano je kao 10-godišnje izdanje. Ponajprije bi trebalo poslužiti za refinanciranje 1,25 milijardi eura starog duga po euroobveznici iz 2014. godine, ali ciljan je iznos veći. Prema neslužbenim informacijama cilja se na iznos do 2 milijarde eura. Prilikom novih izdanja nastoji se riješiti i dio potreba financiranja planiranog proračunskog deficita, a jedna od varijabli u računicama oko veličine izdanja su i potrebe sufinanciranja projekata koji se oslanjaju na EU fondove. Trenutne cijene hrvatskih euroobveznica 10-godišnje ročnosti impliciraju prinose od oko 2,3%. Pri izdanju treba računati s određenom takozvanom izdavačkom premijom, povrh prinosa na sekundarnom tržištu, pa se među financijašima računa da bi u prvom ovogodišnjem izlasku Hrvatske na ino tržište prinos mogao biti približno 2,5%. Voc Apče novom nadogradnjom jednu od svojih značajki u slanju poruka učiniti kudikamo boljom. Libertas hashtag. Kako bi se olakšao proces slanja i primanja glasovnih poruka, WhatsApp je dodao brojna poboljšanja koja se očekuju u narednim tjednima. Najzanimljivija od ovih novih značajki je reprodukcija izvan četa. Trenutačno, ako napustite trenutni razgovor, glasovna poruka će se prestati reproducirati, odnosno nećete je moći poslušati do kraja. S novom funkcijom možete prelaziti na druge poruke i odgovarati na te poruke dok vam glasovna poruka iz drugog razgovora koji ste prethodno pustili i dalje ide u pozadini. Nije još jasno hoće li ta značajka raditi ako se prebacite i na druge aplikacije. Kada snimite glasovnu poruku, morate to obično učiniti u jednom potezu, a jedina opcija je brisanje ili slanje kada prestanete. Iako to nije veliki problem, WhatsApp dodaje opciju za pauziranje i nastavak snimanja. To znači da možete slati i vratiti se slanju svoje izvorne poruke i poslati je točno prema vlastitoj želji. I nova vizualizacija glasovne poruke valnog oblika izgleda prilično lijepo na zaslonu, iako ne donosi nikakve druge konkretne prednosti. Možda jednostavno na taj način možete primijetiti da je poruka tiša ili glasnija prema vidljivim valnim amplitudama. Mnogo korisniji je pregled nacrta glasovne poruke. To vam omogućuje da pregledate svoju glasovnu poruku prije nego što je pošaljete, tako da možete provjeriti zvuči li razumljivo. Sutra pretežno sunčano. Vremenska prognoza. Pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu naoblaku, uglavnom na Jadranu. Vjetar mjestimice sjeverozapadni, uz obalu jugozapadni. Najviša temperatura zraka, uglavnom od 17 do 22 Celzijeva stupnja. Gruž, Mokošica 18, Lapad, Gorica, Župa Dubrovačka, Cavtat 17, Gruda 16, Metković 21, Ston, Ploče 18, Lastovo, Trsteno 16, Korčula 15, Mljet 13 Celzijevih stupnjeva. Sutra pretežno sunčano, vjetar većinom slab, na Jadranu do umjeren jugozapadni i sjeverozapadni. Najniža temperatura zraka od 8 do 12, a najviša uglavnom između 19 i 24 Celzijeva stupnja. Pod utjecajem anticiklone na području cijele zemlje, biometeorološke će prilike biti povoljne. Pretežno sunčano vrijeme podržavat će dobro raspoloženje, činiti boravak na otvorenom ugodnim te ublažiti tegobe kroničnih bolesnika. Zbog osjetne razlike između minimalne i maksimalne temperature zraka, preporučuje se slojevito odijevanje.
Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednim vijestima Libertas televizije. O aviobombi, dronu i ostalim detaljima koje je danas se objavilo Državno odvjetništvo uskoro razgovaramo sa stručnjakom za vojno zrakoplovstvo Ivanom Selakom. Hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i doviđenja.